Zašto radionica solnih kolektora? Zato što mi smo udruga građana i najbitniji su nam u svim našim aktivnostima građani. Znači što će se promijeniti za građane ili kako se može utjecati recimo da građani više sudjeluju u nekim postupcima. I jednostavno tu smo htjeli imati jednu aktivnost koja je baš isključivo namijenjena građanima. Znači sve ostale aktivnosti koje radimo u projektu, sudionici nam trebaju biti predstavnici tijela lokalne vlasti, eventualno komunalnih poduzeća i nešto slično, ali htjeli smo svakako imati još jednu aktivnost koja je baš isključivo za građane namijenjena. I obzirom na našu prošlost organizacije radionica solarnih kolektora, jednostavno smo izabrali da je to najbolja aktivnost. Čuli smo da je bio dobar interes za ovu radionicu. Cilj je pokazati ljudima da se i uz relativno jednostavne tehnologije može napraviti dosta na nekakvoj osobnoj održivosti, ne? I dakako potaknuti ljude da takve stvari primijene doma. Ovu vrstu edukacija mi je najdraže raditi jer zapravo nekako najviše motivira ljude. I činjenica da ljudi pokazuju takav interes nekako govori o tome da zaista očito ima najviše smisla. Ja i mnogi ljudi barataju s alatima koje nisu do sad ni koristili, a i stvar se može uistinu i primijeniti u svojem kućanstvu. Htio bi kolektore te ugraditi, vodu svoju imati, sve svoje, maknuti se sa mreže. Udruge trebaju biti vrlo aktivne u traženju natječaja. Treba biti dosta zapravo vješt, prepoznati kako neke svoje ideje koje imaš već i od prije implementirati onda u neki natječaj koji možda nema navedeno da je predviđen, da je poželjno imati aktivnost izrade solarnih kolektora. Međutim, možda taj projekt ima da treba biti korisnici građani i onda jednostavno odlučiš se da to bude jedna radionica. Mi jako puno imamo takvih upita. Znači od manjih udruga kako uopće da oni sad postanu konkurentni na tim natječajima. Ja im uvijek stvarno preporučam da prvo na jednom projektu da nauče raditi i da bude to u partnerstvu i tad onda se okušati u nekom samostalnom projektu.